Hvala lijepo. I sada možete ostati odmah na pjesmu podiju, samo lijevo, a onda će se pridružiti svi ostali C, dragi gospodo. Dok se njima naše kolege slikaju i putem interneta ćemo izvijestiti cijeli svijet o ovome prekrasno već više godina na nacionalnom natjecanju. Već na plesnom pobjeru čekaju Blaža Mazića. Ako nisu, rezultati sljedeći. Šesto mjesto, Toni Drugović, Monika Klasić, Dimni Osijek. Peto mjesto, Pavel Špiranović, Pavel Štebek, Dimni Osijek. Četvrto mjesto, Timo Špigl, Lara Špilja, Kavaljera Kapina. Treće mjesto, Robert Marić, Ana Marić, Samomir, Samomir, a dvije osmice će imati dvije zlatne medalje u povrata. Branko Tomko, Sara Rožić, Divni Osijek. Čestitamo! Dragi natjecatelji, ostali iskoristite zvijek.